U međuvremenu nas je vijeće napustio vijećnik Brajuha, tako da nas je sad 20. Prelazimo na točku 9, donošenje odluke o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim gospodina Roberta Stembergera, pročelnik po odluci gradonačelnika, pročelnik upravnog odjela za komunalni sustav i upravljanjem imovinom, da obrazloži prijedlog akta. Ovako, to je vrlo, vrlo kratka samo izmjena odluke o komunalnoj naknadi. Znači, ona inače komunalna odluka utvrđuje mjerila i uvjete za plaćanje komunalne naknade u gradu Puli, određuje područja, koeficijent zone za pojedine zone u gradu, koeficijent namjene itd. Ono što mi predložimo je da se donese od 7 sadašnjih, po sadašnjoj odluci o komunalnoj naknadi, 7 koeficijenata namjene, da se doda još jedna koja bi bila, koja je predviđena zapravo za brodsku industriju, znači za brodograditelje. Samo sekundu. Znači, to je koeficijent 3, gradnja brodova i čamaca. Znači, to je jedina izmjena u cijeloj odluci, a to je radi toga da ipak malo potičemo brodogradnju koja je ipak je i na kraju krajeva osnova našeg grada i industrije u našem gradu. Evo, zahvaljujem. I otvaram raspravu. Ima li interesa za raspravu u ime kluba vijećnika? Nema. Ima li tko želi raspravu pojedinačnu? Gospodin Mirković, izvolite. Dobar večer, drugi put. Ja bih htio malo konkretnije, jer smo dobili i podatke tačno o kojim se iznosima radi, pa bih ih pročitao samo da znamo što na godišnjoj razini, u kojim iznosima konkretno pomažemo brodogradnji, ne? Bilo ona velika ili mala. Ne? Riječ je ukupno o 1.010.000 kuna uštede, još neki sitniš, 747 i 87 kuna. Konkretno, Uljanik brodogradilište od toga ima 29.000 kuna, grubo govorim cifre, ne? Tehnomont DD dobiva 115.000 kuna, govorimo o godišnjoj razini, ne? Znači, svaka godina je to neki iznos, koji nije, u stvari nije mali. Uljanik TESU remont ima 3.000 samo, Uljanik strojogradnja dizel u stečaju 178.000 kuna, Tehnomont brodogradilište Pula d.o. 45.000 kuna i Uljanik brodogradilište 1856 d.o. 638.188 kuna i to da ne. Samo sam htio da i građani koji ovo prate da znaju o kojim brojkama govorimo. Ti iznosi nisu mali, zvuči 1.010.000 kuna, ne izgleda puno, ali na 4 godine ili 6 godina ili 8, dok bude trajala kriza sa brodogradnjom u ovom gradu, koji je nekakav nama je strateški interes tako nešto, to su već više milijonski iznosi. Ne? Znači, u 10 godina je to 10 milijuna kuna i to sa time se da kupiti opreme, da se puno toga napraviti. I to bi trebali tako gledati. Ne? Izgleda malo, ali nije malo. Ne? Pogotovo kad se uzme obzir da to radimo u gradu koji muku muči sa financijama koje treba podijeliti na potrebite, na sve strane. Ne? Na ovaj način se bez naknade odričimo jednog dijela prihoda i meni je drago da sudjelujemo u takvoj odluci. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još netko javlja za pojedinačnu raspravu? Ne. Onda zaključujem raspravu, nema potrebe da predlagatelj dodatno obrazlaže. Dajem na glasanje ovu točku, točku 9, odluku o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Izvolite.
Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za donijelo točku 9, odnosno odluku o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Pod točkom 10 dnevnog reda imamo donošenje odluke o prihvatu ponude i sklapanju ugovora o kupoprodaji. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule. Molim još jednom gospodina Roberta Stembergera da obrazloži ovu odluku. Hvala. Znači, to se radi o natječaju koji je proveden 13. veljače. Ne, to je neka greška, se ispričavam. To je proveden natječaj za njih, za sve vrijednosti iznad 1 000 000 kuna odluku o prihvatu mora donesti gradsko vijeće. Na tom natječaju imamo dvije nekretnine koje su prodane na iznos veći od 1 000 000 kuna. To je katastarska čestica 3723/258 u katastarskoj općini Pula, gdje je utvrđen najpovoljniji ponuditelj, te se predlaže da se ta odluka i prihvati. Radi se o čestici površine 1282 metra kvadratna na području Valdebeka, iznos je 865,84 kune po metru kvadratnom. Stambene namjene, to je jedna nekretnina, druga nekretnina je na području u industrijskoj zoni, radi se o više nekretnina, o kojih neke su u cijelosti, neke su samo u dijelovima. Znači imamo nekretnina 1630/20, 1641/2, 1648/4, te 24/32 dijela čestice 1641/11, 3/8 dijela čestice 1651/13 i polovina dijela čestice 1651/20. To je poslovno proizvodna namjena čestica. Ukupna površina je 6008,14 metara kvadratnih i iznos po metru kvadratnom je 458,70 kuna. To je katastarska općina, odnosno mjesni odbor Šijana. Znači, ponuditelji su dužni po ovim uvjetima kupoprodajnu cijenu isplatiti u cijelosti u roku 30 dana od dana sklopanja ugovora. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Javlja li se neko za raspravu u ime kluba vijećnika? Javila se gospođa Fonović, izvolite. Evo, ja bih samo nekoliko komentara istaknula. Dakle, smatramo da je način na koji se pripremaju ovakve odluke potrebno mijenjati, i to čim prije bude bilo moguće. Kada se prodaje gradsko zemljište, u obrazloženju treba stajati zašto je potrebno prodati zemljište i za što će se taj prihod koristiti. Prodaja gradskog zemljišta trebala bi biti utemeljena na strategiji i planu upravljanja i raspolaganja gradskom imovinom. Kao što znamo, još uvijek nemamo niti strategiju, niti plan, pa se postavlja pitanje tko i kako donosi odluku o prodaji imovine. Tako u planu za sljedeću godinu, odnosno za 2022. imamo planiranu prodaju zemljišta u iznosu od 27 milijuna kuna. Prije prodaje gradskih zemljišta trebamo odrediti ciljeve upravljanja gradskom imovinom. Na primjer, u interesu nam je svakako očuvanje imovine jer smo svjesni njezine važnosti za život i rad postojećih i budućih naraštaja. To nam je zasigurno svima i više nego jasno. Isto tako, upravljanje mora biti dugoročno održivo, a imovinu trebamo staviti u funkciju gospodarskog rasta, zaštite javnog interesa i kvalitete života. Svaku prodaju nekretnina trebamo objasniti zadovoljenjem zadanih ciljeva. Javnost bi trebala biti upoznata sa sadašnjom iskorištenosti i budućim potencijalima gradskih nekretnina. Svi znamo da je zemljište zapravo naš najveći potencijal lokalnog gospodarskog razvoja, pa se i zato mora napraviti cjelovita i točna evidencija nekretnina, program upravljanja tim javnim dobrima koji će se sastojati od popisa imovine, podacima o dosadašnjem raspolaganju i predviđanjima o budućem raspolaganju. Dakle, bilo je govora i dogovora o tome da će se u buduće odredbe natječaja za prodaju zemljišta uvesti uvjet kojim će se onemogućiti graditeljima s dokazanim kršenjima propisa i dugovima prema gradu i povezanih tvrtki istih osnivača da im se neće omogućiti daljnja kupnja gradskog zemljišta. Osim toga, graditeljima koji za većinu svojih građevina nisu uspjeli dobiti uporabne dozvole, također trebamo uvesti neki oblik sankcija i o tome već bilo govora na jednom od prethodnih sjednica gradskog vijeća.
Za kraj ističemo da nam je jasno da je gradonačelnika dočekao proračun koji je izradila prethodna vlast, koja je prenapuhala proračun u nadi da će tako pridobiti glasače. A nova vlast mora se nositi s proračunskim manjkom, te je stoga gradonačelnik predložio prodaju 16 parcela, od koje su dvije danas ovdje na odluci. Zbog toga ćemo ovaj put glasati za usvajanje odluke o sklapanju ugovora, no u budućnosti ističemo da ovakve odluke nećemo podržavati ukoliko se ne osiguraju navedeni preduvjeti. I posljednje, prodaja zemljišta bez striktnih pravila gradnje nastavit će narušavati kvalitetu života u našem gradu i to gledamo svaki dan u svim dijelovima Pule. Hvala. Zahvaljujem. Ima li još interesa za raspravu u ime kluba? Gospodin Nikolovski? Pa možete onda pojedinačno, ne vjerujem da više nema interesa za raspravu u ime kluba. Znate šta, ja vas sad slušam pa se pitam jeste li opozicija ili pozicija. Pa dajte se vi lijepo dogovorite prije nego tako nastupate, pa onda da znamo šta ćemo dalje. Malo je to nezgodno. Ali vi ne smijete komentirati ono što sam ja rekla. Tako da mislim da je ovaj komentar bio jako, jako dobar. Odgovorit ću vam ja. Možda ste vi navikli u prethodnom periodu da su se odluke donosile bez rasprave, u kojem se zapravo nije glasalo po savjesti nego po dužnosti. Ja se nadam da će se takva praksa promijeniti i da svatko ima pravo iznijeti svoje mišljenje o nekoj odluci. Mi smo jasno rekli da ćemo za ovu odluku glasati i da ćemo svaki drugi puta razmisliti na način koji je samo nama svojstven, tako da mislim da mi je bilo jasno. Da li ima još interesa za pojedinačnu raspravu? Gospodin Mirković. Ja bih se osvrnuo na rezultat ovog natječaja. Znači, u natječaju gdje je riječ ukupno o dvije parcele, jedna se prodaje za 1.000.000 nešto, a druga za 2.600.000, gdje su se prijavili samo po jedan natjecatelj, mislim da bi u budućnosti natječajne forme trebali biti takvog tipa da možda uložimo malo više sredstava u to da oglasimo da prodajemo terene i da definiramo preciznije koje nas namjene zanimaju i da možda potrošimo 50.000 kuna za oglas umjesto 5 i dobijemo 2 ili 3 natjecatelja i da se cijena podigne za možda, ne znam, 100.000 kuna, možda za 500.000 kuna, možda za 1.000.000 kuna. Nama to nije poznato. Ali mislim da bi se trebali više truditi u tom smislu, jer da smo privatnici, da prodajemo nešto svoje, onda bi se jako potrudili da dođemo do svih mogućih kupaca koji bi mogli biti zainteresirani. Nemojte mi shvatiti ovo kao kritiku, nego kao prijedlog. Jer uobičajeno je bilo da radimo na ovaj način, a mislim da bi da bi nam bilo u interesu da promijenimo način razmišljanja o prodaji svojih terena. Ne? Samo toliko. Hvala puno. Zahvaljujem. Javlja li se još netko za riječ? Ne, zaključujem raspravu. Nisam čula. Da, premda niste u ovom popisu, ja bih vam dala riječ, izvolite. Evo, ispričavam se, ali evo umjesto pročelnika za komunalne djelatnosti i upravljanje imovinom bih dala ovaj komentar vezano za sve što je rekla vijećnica Fonović. Znači, naravno da se zna u što će se utrošiti taj novac. Taj novac se može koristiti za izgradnju, za tekuće investicije održavanja, za kupnju nove imovine, za otplatu kredita i za kapitalne pomoći. Tako da bih samo htjela svima dati do znanja da vrlo dobro znamo što ćemo sa tim novcem. Također bih rekla da ovo nije način na koji se prije postupalo, tako što je sve natječaje su vidjeli svi, sve
stranke pozicije. Također su s njim upoznati i savjet gradonačelnika za prostorno planiranje koji je dao svoje mišljenje, tako da ništa što je bilo na ovom natječaju, niti što će biti na budućem natječaju, nije nepromišljeno ili stavljeno na natječaj bez strategije i hvala vijećnici opozicije na komentaru. Hvala. Zahvaljujem na pojašnjenju i dajem na glasanje točku 10, odluku o prihvatu ponude i sklapanju ugovora o kupoprodaji. Izvolite glasiti. Ok, tehnologija i tehnika nas je izdala, onda vas molim da se izjasnite glasanjem ruku. Tko je za? Mislim da su svi za. Da. Ok. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za donijelo točku 10, odnosno odluku o prihvatu ponude i sklapanju ugovora o kupoprodaji. Prelazimo na točku 11, donošenje odluke o izmjenama odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka i nezavisnih vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule Pola za 2021. godinu. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, molim gospođu Lenu Radonić po odluci gradonačelnika pročelnicu Upravnog odjela za kulturu i razvoj civilnog društva da obrazloži prijedlog akta. Dobro večer još jednom. Kao što znamo, 3. listopada ove godine održani su dopunski izbori za člana gradskog vijeća iz redova Srpske nacionalne manjine. Konačnim rezultatima je utvrđeno da je kandidacijska lista grupe birača nositelja Milana Rašule dobila jedno mjesto u gradskom vijeću. Preostali iznos od 1.10. do 31.12. je 205.715 u proračunu grada Pule za financiranje političkih stranaka, pa stoga nova naknada vijećnicima mjesečna će biti 3.116,89 kuna. Usporedit ćemo to sa naknadom iz srpnja ove godine. Ta naknada je iznosila 3.265,31 kuna. Tako da dajem na glasanje odluku o izmjeni odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka i nezavisnih vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule za 2021. godinu. Molim? Da. Predlažem odluku o izmjeni odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka i nezavisnih vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule za 2021. godinu. Hvala. Otvaram raspravu. Ima li interesa za raspravu u ime klubova? Ima li interesa za pojedinačnu raspravu? Nema. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje točku 13, odluku o izmjenama odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka i nezavisnih vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule za 2021. godinu. Izvolite.
i dalje ne radi. Ništa, opet ćemo se izjaviti dizanjem ruku. Tko je za? 20. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za donijelo točku 11, odluku o izmjenama odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka i nezavisnih vijećnika u Gradskom vijeću grada Pule. Prilazimo na točku 12. Znači, ona je objedinjena i sastoji se od 6 točaka. 12.1 je rješenje o razrješenju predsjednika i članova Upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula. 12.2 je rješenje o imenovanju predsjednika i članova Upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula. 12.3 rješenje o razrješenju članova Kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula. 12.4 rješenje o imenovanju članova Kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula. 12.5 rješenje o razrješenju predsjednika i članova Upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival i 12.6 rješenje o imenovanju predsjednika i članova Upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule. Molim ponovo gospođu Lenu Radonić da obrazloži objedinjeno prijedloge akata od točke 12.1 do 12.6. Hvala. Na trećoj sjednici donešena je odluka o uvjetima i postupku za izbor kandidata za članove upravnih vijeća ustanova čiji je osnivač grad Pula. Dajemo prijedlog razrješenja predsjednika i članova upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula. Dosadašnji predsjednik bio je Bruno Krajcar, zatim član Lučo Pavletić i članica Paola Stermotić. Isto tako predlažemo imenovanje novog predsjednika i članova Upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula, Milana Radoševića kao predsjednika, Alke Starac članice i Alide Perkov članice. Što se tiče Kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta, raspisali smo dva natječaja. Jedan je bio 24. kolovoza, na koji je pristigao određen broj prijava koje nisu zadovoljile formalne uvjete, stoga smo morali ponoviti natječaj i novi je izašao 8. listopada. Predlažemo razrješenje članova Kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pule i to redom Elde Krajcar-Percan, predsjednice, Šime Vidulina i gospodina Miodraga Čerine. Predlažemo imenovanje članova, novih članova Kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula i to redom Roberta Raponje, Sandre Burić i Elvisa Orbanića. Ista situacija kao za Istarsko narodno kazalište, Gradsko kazalište Pula dogodila se i u slučaju javne ustanove Pula Film Festival. Raspisali smo dva javna natječaja i ovom prilikom predlažemo razrješenje predsjednika i članova Upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival i to redom gospodina Miodraga Čerine, predsjednika, gospođe Vesne Saji članice, gospođe Jasne Jaklin Majetić članice i Ivana Nekića člana. Predlažemo imenovanje novih članova i to Nikole Milata za predsjednika, Doris Pajković članice, Jasne Smojver Kompas članice te Nataša Ilić Agatić članice. Hvala. Hvala. Otvaram raspravu. Želi li neko sudjelovati u raspravi u ime kluba? Ima li interesa za pojedinačnom raspravom? Gospođa Jelena Puk-Belci. Evo, dobro večer još jednom. Javljam se za riječ kao članica povjerenstva koja je provodila sve ove natječaje vezano za izbor članova upravnih vijeća, ustanova u kulturi i ustanova u društvenim djelatnostima. Imam potrebu da iskažem nekakav presjek aktivnosti koji je predohitrio, odnosno bio prije ovih samih odluka. Htjela sam se zahvaliti gradonačelniku što mi je dao priliku da sudjelujem u ovom povjerenstvu. Malo mi je žao da
članovi HDZ-a nisu prepoznali vrijednost rada ovog povjerenstva. Mi smo kod donošenja ove odluke na gradskom vijeću bili suzdržani jer smo bili na neki način skeptični prema samoj provedbi, ali u mom slučaju, zajedno sa kolegama koji smo odradili dobar posao, vrlo transparentno, ovo je možda zaista jedan vrlo transparentan način kako se izabiru članovi upravnog vijeća. Gospodin Belas, kolegica Ibrišagić i kolega Mirković, zajedno sa pročelnicima nadležnih odjela i pravnikom na sedam, otvorili smo zaista sve koverte, kontrolirali svu dokumentaciju, u drugom terminu razgovarali, postavljali pitanja svim kandidatima i mogu vam reći da je to jedno pozitivno, jako dobro iskustvo. Voljela bi da imamo praksu da i ostali radna tijela koja na neki način prejudiciraju odluke, ja bih rekla, i gradskog vijeća, da nas se uključi jer smo voljni surađivati i raditi na svim onim aktima koji doprinose kvaliteti rada naših ustanova. Mi smo, naravno, nismo se uvijek složili oko svih članova, dva člana mislim da nisu bila, nisu se poklapale odluke, ali imali smo vrlo dinamičnu i konstruktivnu raspravu kad smo predlagali i glasali, u konačnici smo, mi smo svi i glasali na sedam i onda smo predložili gradonačelniku. Gradonačelnik nije promijenio ni jedan naš prijedlog prema rang liste, tako da evo, žao mi je što nećemo na takav način, odnosno nismo na takav način bili uključeni kad je izbor nadzornih odbora, jer ipak na neki način nismo imali mogućnost uvida u cijeli tijek, ali ovo je zaista jedan transparentan način rada i evo, koristim priliku da iskažem moje povjerenje u ovaj oblik rada. Nisam se osjećala kao kamenčić u cipelici, nisam nikog žuljala, mislim da smo dobro surađivali i mi ćemo kao vijećnici glasati svakako za, jer naravno i podržavamo i imamo nekako viđenje stvari da gradonačelnik je taj koji bira i gradsko vijeće biraju suradnike s kojima će raditi u upravnim vijećima i tako da to sve skupa ima nekog smisla. Eto, hvala. Zahvaljujem. Želi li se još netko javiti za riječ? Gospodin Soldatić. Dobro večer svima. Buonasera tutti. Htio bih samo kolegicu Elenu podsjetiti da što se tiče sastava tih povjerenstva, što se tiče upravnih vijeća i nadzornih odbora, HDZ je tu bio dosljedan. Naime, došlo je do toga da u povjerenstvu koje će birati nadzorne odbore trgovačkih društava u kojima je u suvlasništvu ili vlasništvu grad Pula, nije imenovan niko iz oporbe. Znači niko, a to je HDZ i IDS u ovom trenutku u gradskom vijeću. Na to smo reagirali politički tako što smo prvi primijetili tu anomaliju, gdje su nam dopustili da budemo u upravnim vijećima, odnosno ne, u povjerenstvu koje bira upravna vijeća gradskih ustanova. I mi smo bili dosljedni, rekli smo da bi trebali sudjelovati u povjerenstvu i za nadzorne odbore i za upravna vijeća, pa smo se zahvalili gradonačelniku za jedno mjesto u povjerenstvu za biranje upravnih vijeća i tu smo ostali dosljedni. Ujedno bih htio i čestitati svim našim budućim članovima upravnih vijeća. Obnašat će vrlo odgovornu dužnost, vrlo zahtjevnu i želim uspješan rad u našim ustanovama. I to pozdravljam. A kad budemo na temi povjerenstva za nadzorne odbore, odnosno za nadzorne odbore trgovačkih društava, tu je nažalost puno drugačija situacija. Tu oporba nije mogla imati konkretan i stvaran uvid u izbor članova nadzornih odbora. Evo, zahvaljujem se. Zahvaljujem.
Ima li još zainteresiranih za pojedinačnu raspravu? Gospodin Dzimalo. Buonasera, dobar večer. Moje večeras, odnosno za tu točku dnevnog reda, neće biti povjerenstvo, nego će biti kandidati. Prvo dva vijeća su bila moja zapažanja da su uvjeti da mora imati neko najmanje određenu stručnu spremu. Nažalost, per mio dispiacere, moram to reći, vidimo da su se neki natječaj morali ponoviti. Nota bene. Ljudi sa fakultetima, sa visokom stručnom spremom, da ne znaju predati dokumentaciju ispravnu, da ne znaju šta se traži u taj natječaj, oni bi htjeli voditi do upravna vijeća. Htjeli bi voditi. Ima ih masu, puno njih koji su se javili na više mjesta, isti te ljudi. I nemojme se zavarati da je to ogroman broj ljudi, to je kolalo tih imena, ali sad nećemo u imenima, jer to nije po zakonu dozvoljeno, ali trebamo se pitati stvarno, ko je htio da nas vodi? To je jedno opažanje. Drugo opažanje, da, dobro, natječaj otvoren svima, su se javili iz čitave Hrvatske, to je dobro, znači, vide da u Puli ima kruha i igara, kako bi se znalo reći. Ali, pitam, imamo tu kandidata za predsjednika upravnog vijeća kazališta, dolazi iz Osijeka, poznati redatelj, naš Puležan. Koliko to će voditi to upravno vijeće u neke probleme, ne bude li on mogao doći ovdje u Puli na te sastanke, da će biti video, neka platforma, ili da će on imati pravo na put i nalog za doći na te sjednice upravnog vijeća. Evo toliko moje zapažnje za upravno vijeća. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Još se neko javio za riječ? A, replika. Ja mislim da ste mislili možda ispravak krivog navoda. Ne, baš repliku, gospodine. Replika može biti samo u suprotnom smjeru, ali iskoristite ispravak netočnog navoda. Dobro, ispravak netočnog navoda. Dakle, kao što i sami znate, gospodin Rabolja nekad je bio i ravnatelj te institucije. Nažalost, svjedočili smo tada ružnim medijskim napisima, ružnim međuljudskim odnosima gdje ste čovjeka doslovce politički smijeli na način, kako se može reći onom starom narodom, da ste mu odrubili glavu unatoč njegovoj stručnosti. Vi dobro znate da gospodin Raponja je i u ovoj ljetnoj sezoni konkretno dao veliki doprinos kulturnoj djelatnosti i u Puli i u Istri. Organizirao je tako nekoliko jako posjećenih kazališnih predstava. Bila sam osobno na jednoj, nisam dugo vidjela tako posjećenu jednu predstavu i meni je zapravo drago da će osoba koja nakon što ste ga smijenili ovdje, pazite, je postala prorektor Osječkog sveučilišta, dakle vama nije bio dovoljno dobar kao ravnatelj, međutim onda su ga u drugoj našoj regiji upgradeali, možemo reći, i osoba je postala prorektorom. Meni je izuzetno drago i velika mi je čast što smo izabrali tako stručnu, intelektualno, mogla bih reći, jako kapacitiranu osobu u području kulturne djelatnosti i uopće ne sumnjam da gospodin Raponja neće imati problem i o svom trošku doći na sjednicu upravnog vijeća, a kao što znate, nažalost, ovoj pandemiji se ne bliži kraj, pa i sami znate da su manje više svi sastanci i sjednice se održavaju u elektroničkom obliku. Zahvaljujem. Hvala. Imate pravo na jednu repliku. Da, na jednu repliku. Ja mislim da budućem predsjedniku vijeća ne treba odvjetnika. Ja ničim nisam osporio kvalitete predloženog kandidata, ničim. Ali zakon o zaštiti osobnih podataka me sprečava da nešto drugo kažem. Među ovim riječima
ćete možda prepoznati što sam htio reći. Da se slučajno u onom prethodnom natječaju, gledajte, ja ne sporim ništa, ja samo govorim činjenice. Niti me neko upućuje da govorim, niti ima neke tablice, ništa, nego ima moju glavu. Glavu jednog vijećnika koji je prisegao, ko se prisegao, gospodin Milan Rašula danas. Prema tome ja govorim, nikoga ne napadam, ja samo pokušavam tu raspravu voditi konstruktivno. Sad samo pitam, šta bi bilo da se taj prvi natječaj, gdje je bilo dovoljno kandidata koji su bili sa molbama u redu. I ništa više. A upitnik i tri točkice stoji iza toga. Pa izvolite razmisliti šta sam htio time reći. Zahvaljujem. Javljate se za što točno? Ispravak krivog navoda, hvala. Evo, zahvaljujem. Pa evo, ja bih samo rekao kolegi Dzimolu, vrlo legitimno pitanje postavio, ali evo da možda dvojbe riješimo prema svima. To pitanje što kolega Dzimolu postavio sad ovdje u vijeću, ja sam ga postavio konkretno gospodinu Raponji i gospodin Raponj je dao više nego zadovoljavajući odgovor. To će potvrditi svi članovi vijeća, evo i tu je Jelena, tako da je gospodin dao vrlo efikasan, konkretan odgovor kako misli funkcionirati i to je zadovoljilo kompletno povjerenstvo. O referencijama samog gospodina Raponja mislim da se ovdje svi slažemo da treba govoriti, ali na kraju stvarno bilo više nego zadovoljujuće, tako da eventualni problem što je dislociran ne stavlja stvarno nikakav problem. I ja mislim da se kompletno povjerenstvo to s tim složilo i zato smo glasali jednoglasno za. Evo samo toliko, hvala. Izvolite, odgovor. Ja znam iz starih dana... Ali, oprostite, samo ću vas nešto prekinuti. Može. Imate pravo poslije na repliku, ali ipak imam potrebu nešto reći. Znači, ova je mogućnost ispravke netočnog navoda. Znači, odnosi se samo na nešto netočno što je vijećnik rekao, a komentar o tome, odgovor na njegovo pitanje će dati predlagač. Ali, izvolite. Ja nigdje, a osjećam se prozvanim, nigdje, niti jednom rečju nisam rekao da predloženi kandidat nije kompetentan za voditi tu upravno vijeće. Ničim nisam rekao. I dalje stojim za toga da on kvalitetno rješenje. A ono što nisam rekao, nek se zamisli. Uopće nema veze sa kvalitetama gospodina koji je predložen. I točka, neću više o tome, jer izgleda da se nekome trnu u oko kad ja nešto komentiram iz svoje glave. Možda je bilo bolje prije kad sam komentirao po njima, po nekima, da sam po nekakvom nalogu diskutirao. Zahvaljujem. Ima li još interesa za raspravu? Zaključujem raspravu. Da li predlagač želi odgovoriti na pitanje? U redu. Izvolite, da. Pa ja bih samo zahvalio svim članovima povjerenstva i što je rekla kolegica Pugbersi. Dakle, hvala i na vašem komentaru večeras. To je ta rasprava i argumentirana i afirmativna i način komunikacije, tako da hvala i vama na tome i svima koji ste se trudili da to bude stvarno maksimalno transparentno. A bogatstvo Pule je da primamo ljude, evo, kao i mene iz različitih krajeva, da dolaze u naš lijepi grad i da evo, kao i ja, ostaju ovdje, jel tako, za uvijek u ljubavi. Hvala. Prelazimo na glasanje o objedinjenoj točki 12. Molim da se izjasnite o točci 12.1. Rješenje o razrješenju predsjednika i članova upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula.
Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 16 glasova za i 4 suzdržana donijelo točku 12.1. Rješenje o razrješenju predsjednika i članova upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula. Prelazimo na točku 12.2. Rješenje o imenovanju predsjednika i članova upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 17 glasova za i 3 suzdržana glasa donijelo točku 12.2, odnosno rješenje o imenovanju predsjednika i članova upravnog vijeća Gradske knjižnice i čitaonice Pula. Prelazimo na glasanje o točci 12.3. Rješenje o razrješenju članova kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 16 glasova za i 4 suzdržana glasa usvojilo točku 12.3. Rješenje o razrješenju članova kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula. Dajem na glasanje točku 12.4. Rješenje o imenovanju članova kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 18 glasova za i 2 suzdržana glasa donijelo točku 12.4, odnosno rješenje o imenovanju članova kazališnog vijeća Istarskog narodnog kazališta Gradskog kazališta Pula. Na glasanju je sad točka 12.5, rješenje o razrješenju predsjednika i članova upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 16 glasova za i 4 suzdržana glasa donijelo točku 12.5, odnosno rješenje o razrješenju predsjednika i članova upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival. I posljednja točka u okviru točke 12.6, rješenje o imenovanju predsjednika i članova upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 18 glasova za i 2 suzdržana glasa usvojilo točku 12.6, rješenje o imenovanju predsjednika i članova upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival. Možemo prijeći na točku 13, isto tako objedinjena, koja se sastoji od 4 točke, 13.1, odluka o prijedlogu kandidatkinje i kandidata za članove upravnog vijeća Dječjeg vrtića Pula. 13.2, odluka o prijedlogu kandidatkinja i kandidata za članove upravnog vijeća Dječjeg vrtića Skola del Infancija Rintin Tim Pula Pola. 13.3, odluka o prijedlogu kandidatkinja i kandidata za članove upravnog vijeća Pučkog otvorenog učilišta Pula. I 13.4, odluka o prijedlogu razrješenja i imenovanja članice upravnog vijeća zaštitne radionice Officina per la tutela Tekop Nova Pula Pola. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule. Molim gospođu Elviru Krizmanić Marijanović po odluci gradonačelnika pročelnicu upravnog odjela za društvene djelatnosti i mlade da objedinjeno obrazloži prijedloge akata od točke 13.1 do 13.4. Hvala. Evo još jednom dobro vam večer svima. Naime, na temelju prethodno provedenog javnog natječaja za izbor kandidatkinja i kandidata za članove upravnih vijeća u predškolskim ustanovama, Povjerenstvo za provedbu natječaja utvrdilo prvo formalne uvjete, nakon toga je provelo razgovor sa svim kandidatima koji ispunjavaju uvjete, te predlaže sljedeće, da se u predškolskoj ustanovi Dječji vrtić
Pula. U upravno vijeće izaberu kandidatkinje Iva Burić-Bučaj, Antonija Babić i Danijela Bušić. U dječjem vrtiću Rintintin, Skuola del Infancija Rintintin Pola, Kristina Mikelić, Alessandro Gasparini i Ana Grdović-Gnip. U Pučkom otvorenom učilištu Dolores Pušar-Banović i Tea Golja. I u zaštitnoj radionici Officina Perla Tutela Tekop Nova Pula Pola predlaže se predlaže se Sonja Joksimović. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Želi li neko uzeti riječ u ime kluba? Ima li interesa za pojedinačnom raspravom? Prostite, izvolite. Je lijepo biti zaljubljen. Dobro večer, na sebe još jedan put. Skoro bih čekao gradonačelnika da, jer bih htio od njega dobiti odgovor. Od njega bih htio baš dobar odgovor dobiti, ali svejedno ću postaviti pitanje. Ma dobro, ako može doći, evo, imat ćemo strpljenja i jednu minutu da ga mogu čekati. Sjor Sindak, izvinite, ali hoću baš vama postaviti ovaj pitanje, evo, inače bi... Dobro, kad vidimo ta procedura da lijepo funkcionira, transparentno sve, samo bi volio čuti od vas konkretan odgovor. Znači, imali smo na prošlom vijeću smo izabrali jednoglasno upravno vijeće za onaj mali svijet vrtić. Smo izabrali. To vijeće je provelo anonimnu anketu među zaposlenima koga ti zaposlenici, radnici i radnice bi htjeli da im bude zamjena za gospođu ravnateljicu koja odlazi. Mene zanima konkretno pitanje, da li ta praksa će biti za sva upravna vijeća da dobiju tu uputu da među zaposlenicima vode tu anketu, da se zna koga oni preferiraju, ili je to samo sporadično, specifično pitanje zbog neke okolnosti? Evo, samo to sam htio uputiti direktno vama, jer ste vi na kraju krajeva taj koji amenuje. Zahvaljujem. Hvala vama na pitanju. Da, bit će praksa. Dakle, prva rečenica moja je bila, dakle, ljudi neka odlučuju. Sami znate da škole imaju drugi način izbora. Dakle, radnici u jednom krugu, onda u drugom djelatnici glasaju i onda predstavnici roditelja glasaju. I onda taj glas predstavljaju u školskom odboru. Na vrtićima toga nema. Mislim da ovo je dobra procedura, da onaj tko će biti izabran za ravnateljicu ili ravnatelja bude izabran od strane ljudi, ne od politike, jer ja prvi, reći ću iz svog iskustva, ne bih bio ravnatelj gimnazije kada sam bio da nisu to ljudi htjeli. Mislim da nije dobro da onaj tko je ravnatelj da nema podršku s onim ljudima kojima radi i radit će u razdoblju 4 ili 5 godina, zavisi o kojoj se radi struci. I da je to jedini logičan izbor. I ljudi koga predlože, taj mora biti prvi kandidat. Mislim da je to jedino logično i dobro, da je to najdemokratskiji način biranja. I volio bi da se promijeni zakon u tom dijelu, da se i ravnatelji vrtića biraju kao i ravnatelji škola. Jer je to najbolja procedura, najpravednija. Onda je politika nebitna. Zašto? Jer onda su ljudi ti koji imaju većinu. Ja mislim da je to dobro. Dobro za onoga koji je kandidat, isto tako. Hvala. Evo, zahvaljujem. Malo smo odstupili od procedure. Inače je pravilo da se najprije javljaju za riječ u pojedinačnoj raspravi, pa onda vi na kraju. Tako da ću sad dati vama riječ.
Evo, nisam se mislila javiti, samo sam htjela pojasniti ovu novu praksu tako da znamo i za ostale imenovanja ravnatelja naših ustanova. U svim upravnim vijećima postoje članovi koji su predstavnici osnivača, članovi konkretno vrtiću predstavnik radničkog vijeća i predstavnik roditelja. I svi oni zajedno glasaju i kažu koji je najbolji kandidat za gradonačelnika, odnosno za ravnateljicu ili ravnatelja. Sad ćemo uvesti novu praksu da ćemo uvijek pitati zaposlenike sve koga oni biraju za svog ravnatelja, na primjer i kazalište i knjižnica i bilo koja ustanova, i oni će, znači naši predstavnici osnivača, naša tri člana, glasat će onako kako kaže kolektiv. Da li sam ja to dobro? On je pitao konkretno za sve. Znači, to neće biti praksa u kazalištu, knjižnici, pučko učilište, samo u vrtićima. Samo da vas malo prekinem, morate na mikrofon, inače vas neće čuti oni koji nas prate. Evo, ako ste završili. Samo to sam htjela pitati, a zašto se čini ta razlika, u čemu je razlika između dječjeg vrtića i kazališta, knjižnice, pučkog učilišta? Mislim, mi smo napravili jednu proceduru univerzalnu za izbor članova, a sad opet radimo iznimku i koji kriterij zašto sad u vrtiću poštujemo odluku kolektiva, a u kazalištu, knjižnici, pučkom učilištu i bilo kojoj drugoj ustanovi ne poštujemo tu. To su dva različita pristupa. Samo trenutak. Evo, da li ima još netko ko želi se uključiti u pojedinačnu raspravu? Nema. Zaključujem raspravu. Izvolite. Ma prihvaćam i to. Meni je to u redu. Ja sam samo kad sam govorio razmišljao o vrtićima, ali za ustanovu isto tako je logično. Dakle, da, zašto, što je meni bila ovdje motivacija? Puno je ljudi koji su, ne znam, u ovom vrtiću Mali Svijet preko 100 ljudi. To je već jedna brojka. Ne znam ako je u nekoj ustanovi manje ljudi, puno manje, koja je onda to, ali nemam ništa protiv, dapače. Dakle, da u svim ustanovama da ljudi kažu što misle, ali ne pod strahom, nego anonimno, jer je to fair. Znate kako ljudima je teže glasati javno nego... I to je u redu. I to je u redu. Jer ljudi će raditi s tim. Šefom, šeficom, nadređenim. Neću ja. Dakle, mislim da je to u redu. I ta isti sa njima. Mora prezentirati program, mora biti jasan u komunikaciji. Meni je to u redu. Stvarno. I mislim da je to demokratski, da je to fair. I da je to odmicanje politike od ustanove. Zahvaljujem. Možemo prijeći na glasanje o točci 13.1, odnosno o odluci o prijedlogu kandidatkinja i kandidata za članove upravnog vijeća dječjeg vrtića Pula. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 19 glasova za i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 13.1, odluku o prijedlogu kandidatkinje i kandidata za članove upravnog vijeća dječjeg vrtića Pula. Dajem na glasanje točku 13.2, odluku o prijedlogu kandidatkinje i kandidata za članove upravnog vijeća dječjeg vrtića Škola d'Infancija Rin Tin Tin Pula Pola. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 19 glasova za i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 13.2, odluku o prijedlogu kandidatkinje kandidata za članove upravnog vijeća dječjeg vrtića Škola d'Infancija Rin Tin Tin Pula Pola. Molim da se izjasnite glasanjem o točki 13.3, odluku o prijedlogu kandidatkinje kandidata za članove upravnog vijeća Pučkog otvorenog učilišta Pula.
Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 19 glasova za i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 13.3, odluku o prijedlogu kandidatkinje kandidata za članove upravnog vijeća Pučkog otvorenog učilišta Pula. Dajem na glasanje točku 13.4, odluku o prijedlogu i razrješenja i imenovanja članice upravnog vijeća zaštitne radionice Oficina predla tutela Tekop Nova Pula Pola. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 19 glasova za i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 13.4, odluku o prijedlogu za razrješenja i imenovanju članice upravnog vijeća zaštitne radionice Oficina predla tutela Tekop Nova Pula Pola. Prelazimo na točku 14. Ona se sastoji od 10 podtočaka. Radi se o odlukama o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkih društava Vodovod Pula d.o., Pragrande d.o., Pula Promet d.o., Castrum Pula 97 d.o., Tržnica d.o., Pula Parking d.o.o., Fratarski d.o., Monte Giro d.o., Plinera d.o. i Pula Sport d.o. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule. Molim gospodina Nebojšu Nikolića, predsjednika povjerenstva za provedbu postupka javnog natječaja za izbor kandidatkinja i kandidata za članove nadzornih odbora, da objedinjeno obrazloži prijedloge akata pod točkom 14, od točke 14.1 do 14.10. Hvala. Dobro večer svima, buona sera tutti. Dakle, danas je pred vama zapravo 10 odluka koje zapravo u suštini predstavljaju prijedlog gradskog vijeća skupštinama trgovačkih društava, odnosno ovlaštenje gradonačelniku da uputi prijedlog skupštini društava, a vezano za članove nadzornih odbora trgovačkih društava. Evo, cijenjena vijećnica Elena Puh-Belči je zapravo meni kao da mi je uzela riječ iz usta kada je odnosno kako raspravljala vezano za odluku pod rednim brojem 12, jer je zapravo i naše povjerenstvo zapravo na isti takav način radilo i zapravo odabralo kandidate. Znači, svi članovi povjerenstva sudjelovali su u provođenju svih radnji koje je povjerenstvo poduzimalo, što je moguće vidjeti iz materijala koje ste dobili za današnju sjednicu, kao što je postojala i mogućnost uvida u ostavu dokumentaciju koju niko nije iskoristio. Tako da evo, znači, odluke koje se danas donose, one su zapravo, svoju osnovu imaju u Zakonu o sprječavanju sukoba interesa i u odluci gradskog vijeća koja je donesena na drugoj sjednici 14. srpnja, koja je odredila uvjete i postupak za izbor kandidata za članove nadzornih odbora u trgovačkim društvima. Nakon toga uslijedio zaključak gradonačelnika o raspisivanju javnih natječaja, a potom su ti natječaji i provedeni, te je povjerenstvo provelo postupak propisan odlukom gradskog vijeća, podnijelo izvješće gradonačelniku, te zaključilo koji to kandidati imaju najbolje kvalifikacije za članstvo u nadzornim odborima. Pa tako je povjerenstvo predložilo, odnosno zaključilo i u svom izvješću je takav zaključak donijelo, da kandidati za društva su kako slijedi. Znači, za trgovačko društvo Vodovod predlaže se imenovanje gospodina Igora Rajlića te gospođe Tanje Franković. Oboje su diplomirani ekonomisti, odnosno magistri ekonomije. Za trgovačko društvo Pragrande predlaže se imenovanje Milvane Stanković, diplomirane inženjerke građevine, Barbare Unković, diplomiranog ekonomista sa magisterijom iz vanjske trgovine, gospodina Edija Pereše, inženjera elektrotehnike i diplomiranog inženjera proizvodnje. Zatim, za trgovačko društvo Polopromet predlaže se imenovanje gospodina Denisa Peloze, diplomiranog ekonomista sa masterom iz Business School u Zagreb, također gospodina Marka Lakovića, magistra inženjera prometa, te gospodina Darija Kukuljana, magistra edukacije, informatike i magistra pedagogije, te doktoranda informatskih znanosti. Za trgovačko društvo Castrum Pula 97 predlaže se imenovanje gospodina Dragana Sokolovića, ekonomista, te gospodina Dejana Učkara, doktora znanosti iz područja ekonomije, financije i poslovne politike, te redovitog profesora na sveučilištu Jure Dobrile u Puli. Za trgovačko društvo Pula Parking predlaže se imenovanje gospođe Sanje Grabar, diplomirane ekonomistice,
te gospođe Katarine Jukić-Jakopić, magistrice prava. Za trgovačko društvo Tržnica predlaže se imenovanje gospodina Siniše Čanka, diplomiranog ekonomista iz područja marketinga, te gospođe Maje Tomišić, diplomirane ekonomistice i magistrice poduzetništva. Za trgovačko društvo Fratarski predlaže se imenovanje gospođe Tatjane Zanini Gavranić, doktorica ekonomskih znanosti, zatim gospodina Ernesa Olive, doktora znanosti iz ekonomije iz područja marketinga, te gospodina Andreja Fugošića, također diplomiranog ekonomiste. Za trgovačko društvo Montegiro predlaže se imenovanje gospođe Antonele Diminić, magistrice ekonomije, te gospodina Ive Jelenace, doktora ekonomskih znanosti iz područja financija. Za trgovačko društvo Plinara predlaže se imenovanje gospođe Anke Kolić, magistrice ekonomije, a za trgovačko društvo Pula Sport predlaže se imenovanje gospodina Ivana Kovčalije, koji ima završen pedagoški fakultet i poslijediplomski studij za fizičku kulturu, gospodina Davora Miškovića, magistra znanosti i litotehnike, te gospodina Dejana Učkara, profesora na sveučilištu Jure Dobrile, doktora znanosti iz područja ekonomije, financije i poslovne politike. Evo, ako mi dopuštate, samo bi istaknuo da je, znači, povjerenstvo zaprimilo, vezano za ova trgovačka društva, ukupno 180 prijava. Nema potrebe da sad govorim za koje društvo, koliko, uglavnom, je li se u jako velikom broju kandidata, jako velikom broju provedenih razgovora, preko 100 razgovora, točnije 140 razgovora sa kandidatima, znači, ovdje je ukupno predloženo 24 kandidata za 10 društava, 189 prijava i 140 razgovora. Evo, to je rad povjerenstva peteročlanog. Svi kandidati, osim jednoga, su predloženi jednoglasno. A radi se o gospodinu Učkaru, koji je iznimno izabran u dva nadzorna odbora, odnosno predložen. Kao redoviti profesor, doktor ekonomije, povjerenstvo je smatralo da on ima toliko visoke kompetencije da ga vrijedi predstaviti u dva nadzorna odbora. Evo, toliko. Ako ima pitanja, rado ću vam odgovoriti. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Javlja li se neko za raspravu u ime kluba? Da li se netko javlja za pojedinačnu raspravu? Gospodin Soldatić i gospođa Elena Puh-Belci. Samo bih vas htjela unaprijed, možda krivo i unaprijed se ispričavam. Znači, tema su članovi, kandidati i kandidatkinje za nadzorne odbore. Hvala vam. Dobro večer svima. Buona sera tutti još jednom. Hvala na sugestiji. Nama je predložio i izložio izvješće povjerenstva sam član povjerenstva, pa možemo i komentirati to povjerenstvo, je tako. Naime, radi se o sljedeće. Gospodin Nikolić, prvo bih htio zahvaliti povjerenstvu na radu i htio bi, ako budu izabrani, odnosno potvrđeni u gradskom vijeću, budući članovi nadzornih odbora, uspješan posao i što će doprinijeti gradu Puli svakako. Međutim, radi se o sljedećem. Gospodin Nikolić je naveo da su svi imali im pristup dokumentaciji i tako dalje, što je istina, i da niko nije iskoristio to pravo. Mislim da je to bilo nepotrebno navoditi. Međutim, prešućena je jedna bitna činjenica, a ta je činjenica intervju prilikom zapošljavanja, odnosno izbora od strane povjerenstva članova nadzornih odbora. Nikome iz opozicije nije omogućeno da sudjeluje prilikom intervjua ili ti razgovora. Znači, obavljeno je, rekli ste, oko 140 ili 180 intervjua. E, baš u tome je problem. Znači, niko iz oporbe nije dobio, ja znam da vi niste političar i vi ste tu kao stručnjak, međutim, obraćam se poziciji, znači, niko iz opozicije nije mogao prisustvovati tim intervjuima, što je najbitniji dio jednog natječaja. Sve ono prije, zna se koga se poziva na intervju, svako ko je zadovoljio formalno pravne uvjete tog natječaja. Dio kandidata odmah ispadne,
ili je, nije podnio sve dokumentacije ili ne ispunjava neki uvjet, recimo 5 godina radnog staža. Gospodine Soldačić, ja se zbilja ispričavam, ali evo ja ću se ovaj puta pozvati na članak poslovnika 76 i 77, da se govori samo o temi koja je na dnevnom redu, ovo su kandidati, a članak 77 kaže da se o istoj temi može govoriti samo jedanput, a na prošloj sjednici gradskog vijeća sam zaista dopustila da se mimo dnevnog reda iznese sve ovo što smo zapravo već čuli. Znači, na prošloj sjednici smo čuli sve ove argumente, tako da, evo, Nažalost, ja sam u poziciji vijećnika, nisam predsjednik gradskog vijeća, tako da ne mogu vama replicirati, je tako? Sad ja vama ne mogu replicirati. Tako je. Znači, vi koristite svoje pravo koje bi ja rekao kao pravnik da je zloupotreba prava. U redu, evo, ja bih vas, stvarno bih vam zahvalila. Pa ja sam ukazao na jedan bitan problem i to je to. Ali znači, čuli, Čuli smo ga prošli puta i zbog toga sam samo vas upozorila na članak 77 koji kaže da se o istoj temi može govoriti samo jednom i da se zapravo može javiti za riječ samo o onoj temi koja je na dnevnom redu. A na dnevnom redu nije način izbora niti povjerenstva. Znači, tema dnevnog reda su odluke o prijedlozima kandidata za članove nadzornog odbora. Tu su neka imena, tako da bih sad ipak propustila riječ gospođi Puh Belci. Znači, meni se oduzima riječ, da znamo. Da. U redu. Pa evo, ja sam samo htjela podebljati činjenicu da smo na prethodnim točkama imali priliku reći da smo radili transparentno, jer je dio oporbe bio u sastavu povjerenstva. Ovo nije transparentno, koliko god mi to željeli nametnuti kao tezu, zato što nitko od nas drugih nije sudjelovao, sudjelovali ste samo vi predstavnici vlasti, to tročlano koalicijsko partnerstvo sa jednim članom. Mi nismo imali mogućnost postavljati pitanja i zato ostaje malo gorčine u cijeloj toj priči, što smo propustili priliku zaista iz Pule poslati jednu poruku da se može raditi transparentno i drugačije. Možda bi i te ostale osobe i bile izabrane kao takve, da smo mi bili uključeni, znači nije to ništa sporno, ne spominjem ja imena, ali čisto zbog procedure. Nešto što sam htjela još pitati, ja sam si dala malo truda, malo sam ovu tablicu si isčekirala i izvukla da u konačnici na svih tih 15 natječaja, iako se spominje veliki broj 200, 300, 100, 150, koliko god tih kandidata, u konačnici imamo 82 kandidata imenom i prezimenom, jer su veliki broj zahtjeva u stvari ponovljeni po svim natječajima, tako da imamo i dvije osobe koje su se javile na svih 14 od 15 natječaja, tako da sigurno veliki dio posla nije trebalo ponovo odrađivati, ali nešto što me interesira je koliko cijela ta priča transparentnosti košta. Svaki natječaj, svaki ponovljeni natječaj, svaka objava u nekom tisku sigurno košta. Sad jedno konkretno pitanje. I za izbor nadzornih odbora, i za izbor upravnih vijeća, interesira me koliko je proračun morao platiti sve te natječaje koji su bili objavljeni i ponovljeni. Hvala. Ima li još interesa za raspravom? Dimolo i gospođa Nikolovski. Nadam se da neće biti par-nepar. Se oduzeli riječ, nisu oduzeli, pa valjda nećete meni oduzeti riječ, par-nepar. Ali ja ću o kandidatima. Žao mi je, što je rečeno da nije niko išao gledati životopis kandidata i što on predlaže da bude, odnosno što on objašnjava tom povjerenstvu da bi on bio taj najbolji ili ti najbolji. Samo da je ispred tog imena napisalo inženjer, ekonomist, građevinar, onda bi mi lakše bilo, jer gledajte, ja sam poznat u gradskom vijeću, to znaju stari vijećnici,
gdje imam ja svoje zapise, svoje bilješke, svoje zapaženja. Prema tome ja imam neke stvari koje večeras mi mogu reći, ali ne smijem da ne bi dobio onaj par pa da isparnim da sam van teme. To bi mi puno olakšalo. Ali mogu primijetiti da neke kandidate, govorim o rodnoj kako ravnopravnosti, to se odnosi i na kandidatkinje i na kandidate. Moje skromno mišljenje da neki bi bili bolji u drugom nego gdje su tamo izabrani. Neću imenima jer o tome se ne smije, ali kažem vam da bi bilo kudi kamo kompetentni tamo gdje nisu, a manje kompetentni tamo gdje jesu. Bez da ikome omalovažavam ili skidam to njegovo stručno znanje. I na kraju da se kod svakoga suhoparno napiše na temu iskaznih referenci tako dalje, da sve ne čitam, da baš svi su u po toj kategoriji, svaka nam čast. Evo, s time završavam i bez opomene zahvaljujem. Gospođa Nikolovski. Ja sam jednu stvar primijetila što me zasmetalo, a to je da je jako puno ekonomista. Ok, i treba biti. Jedan član treba biti ekonomista. A zašto ne bi bilo građevinara? Jer konkretno za Montegiro, tamo građevinar treba apsolutno, koliko sam ja mogla primijetiti, su oba ekonomista. Tu je trebalo o tome voditi računa. Ne znam da li je u Pula parkingu gdje se planiraju investicije, neko građevinar, Kastrumu i takve kuće. Tu bi trebalo biti ne samo ekonomisti, nego i druge struke koje mogu pratiti investicije bolje nego što će to ekonomista. Evo toliko. To nije ništa što bi bilo osobno, nego konstatacija moja. Zahvaljujem. Gospodin Mirković i nakon toga gospodin Gordić. Dobro večer. Večeras puno pričam. I zahvalio bi, iskoristit ću malo priliku, zahvalio bi gospođi Jeleni Puhbelci na komentiranju onog prethodnog za upravna vijeća. A jako mi je drago da se jako puno ljudi javilo na ovaj natječaj i na onaj natječaj. Mislili smo da je manji broj njih bio za upravno vijeće, u stvari i nije bio jedinstvenih ljudi. Ne? Ono što je jako dobro je to da smo otvorili vrata onima koji su mislili, iz bilo kojeg razloga, sporedno kojeg razloga, da su ta vrata zatvorena, pa su se javljali, između ostalog, i na sve natječaje. Ne? A to govori o tome da je klima u društvu promjenom vlasti naišla na dobar odziv. Nije to bilo samo na izborima pokazano, pokazuje se i na ovaj način. A nadam se da će rezultirati time da će i u nekoj sljedećoj prilici kad se budu birali nadzorni odbori na ovaj način biti još manje politike, jer i ovdje je bila prisutna na neki način. Ne? I tu jesu ove primjedbe koje se može prihvatiti, ali u kontekstu ovo je bilo potrebno učiniti ovako, na ovaj način. Sljedećom prilikom kad se budu birali nadzorni odbori, nadam se da neće biti potrebe da se čine ikakve razlike, da će se birati isključivo kvaliteta. Ovo je bio jako dobar korak i mislim da svi u ovom gradu možemo biti ponosni na to. Ja bi u svoje ime kao vijećnik jako iskreno zahvalio svima koji su sudjelovali i koji su se angažirali za to da u ovom gradu bude bolje. Ne? Iako vjerujem da smo svi ovdje takvog karaktera. Ne? Hvala puno. Hvala. Gospodin Gordić, izvolite. Zahvaljujem, evo, kratak ću biti. Evo što je gospođa Nikolovski spomenula, znači da bi možda neke struke bile bolje u nekim, i to bi se mi složili, jer smo čak i probali da vidimo kako bi se iskombiniralo. Međutim, postoji problem, što mogu svi članovi povjerenstva potvrditi, da se jako malo ljudi javilo određene struke. Znači, odnosno imali smo više ljudi koji su pravnici, ekonomisti i tako dalje. Znači, mi tu nismo mogli raditi nekakva biranja, odnosno raditi rošade, s obzirom smo se držali ona pravila, ako se netko javio za, sad ću reći primjerice, fratarski
nismo mu rekli, e čuj, ajde dođi ti sad u Montegiro. Znači išli smo po onome što se netko javio, to smo tako i poštivali. Što se tiče samog obima posla, evo ja iskreno se nadam, evo što je rekao kolega Mirković, ja se nadam da mi to više nećemo raditi u budućem razdoblju, iz jednostavnog razloga što je to toliko vremenski konzumirajući, znači da je to strašno. Znači, jednostavno, mislim, ne znam kako da vam opišem više tu situaciju, da, mislim, meni je žao tih ljudi u smislu što su se svi, drago mi je da su se javili, žao mi je tih ljudi u smislu što su možda neki ostali razočarani, nažalost, ili na sreću, recimo, je broj mjesta ograničen. Kao što je bilo to njima malo zabavno čekati i pratiti sve ostalo, tako je bilo i nama isto dosta opterećujuće pratiti da slučajno ne bi se dogodio nekakav propust i da ne bi slučajno bilo opet, što kažemo evo sada, ne ispadne političko povjerenstvo. Mi realno u ovom obliku, kako god da je, znači koje god bilo i upravna vijeća, i ovo su realno politička povjerenstva. Mi smo se trudili, što je bilo i što je rekao i kolega Nikolić, stvarno smo išli gledali ko je najbolji kandidat. Nismo se opterećivali s time što piše tamo, znači nekako da li je, ne znam, ovakav, onakav, nego jednostavno smo gledali onaj koji je pokazao na razgovoru znanje, poznavanje materije, znači imate ljudi, opet vraćam se na ono što sam govorio prošli put, imali ste ljude koji su se javili iz emotivnih razloga, znači Kaštijun primjerice. Mi smo kulturno saslušali ljude koji su više nastupali emotivno zato što žive u blizini Kaštijuna, i počeli su vikati da bi oni donosili papire u medije i tako dalje. Mi, jednostavno, to su neke stvari koje ne mogu biti. Hoću reći, situacija je takva da smatram da su ovi kandidati bili stvarno najbolji od svih koji su bili. Nije nekakve zamjerke, koliko ja znam, bilo općenito niti od jednog kandidata u smislu da je nešto bilo sporno, tako da, eto, zahvaljujem. Vidim da postoji neke pritužbe o tome da se vijećnik Gordić nije držao teme dnevnog reda, ali zbilja mi se čini da se držao teme dnevnog reda, a to su kandidati i kandidatkinje za trgovačka društva. Te i vijećnik Belas. Evo, ja bih se samo kratko nadovezao na ovo što su kolegice rekli. Ja mogu konstatirati u svoje osobno ime da osjećam jedno veliko zadovoljstvo nakon novog obavljenog posla, jer kao što je rekao kolega Gordić, stvarno je bilo dosta naporno, ali znajući da ćemo jednu novu praksu uvesti u ovaj grad, osjećam, kažem, izuzetno zadovoljstvo, jer je osobno u povjerenstvu kojem sam ja bio za upravna vijeća, stvarno mogu konstatirati da i sami članovi povjerenstva, ja te nisam prekidao, sami članovi povjerenstva nisu nikad spominjali ni naše, ni vaše, ni koji dres je ko nosio, koji kandidat. Da bačili smo takvu krajnost da smo neke kandidate koje smo poznavali se bojili da ne budu izabrani. Vrlo profesionalno se to radilo. Ono što je samo mene kao građana Pule malo mi je žao i što su konstatirale kolegice iz grada, bili bi sretni da je bilo više kandidata, da je bilo više ljudi koji su prepoznali potrebu, a i prihvatili odgovornost biti članova konkretno upravnih vijeća. To mi je meni osobno žao, jer znate kakvi su ljudi, puna su im usta promjena, prijedloga, ali kad treba preuzeti odgovornost, baš ih i nema. Evo, samo to sam htio. Zahvaljujem vam zbog toga što se evo vijećnik pobunio da se ne držite dnevnog reda, što je točno, ovo je bilo o trgovačkim društvima, nadzorni odbor i vi ste govorili o upravnim vijećima. Evo, izvolite. Pa, dobro večer svima. Pozdravljam kolegu Belasa, ali nije samo stvar što je rekao kolega Belas, ja bih vas zamolio da se vi držite poslovnika. Znači, ako ste meni oduzeli riječ jer nisam držao poslovnika, molim vas, iako se radi o vijećniku pozicije, da i on ima ista prava i obveze u ovom gradskom vijeću kao i ja koji sam u opoziciji. Evo, hvala lijepa. Zahvaljujem na primjedbi. Ako više nema interesa za raspravom, ja bih ju zaključila.
Da li predlagatelj želi nešto dodatno komentirati ili odgovoriti na neka pitanja? Mislim, da li se očekuju neki odgovor ili su vaši... Ne očekuje se, u redu je, hvala vam. Pitala sam samo za iznose troška objave natječaja i koliko je cijela ova procedura koštala proračun. Da li govorimo o natječaju 2-3 tisuće kuna puta 15 puta koliko god? Da. Samo taj trošak, mislim, legitimno kažem, je iako, pitat. Iako nije baš da. Dnevni red, ja bih ili zamolila, ako ta informacija je na raspolaganju u ovom trenutku, da se odgovori, ako ne, u pismenom mm-hmm. obliku. Evo, zahvaljujem. Dajem na glasanje točku 14.1. odluku o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Vodovod Pula d.o.o. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je točka 14.1 usvojena sa 12 glasova za, 6 glasova protiv i 2 suzdržana glasa. Prelazimo na glasanje o točci 14.2. Odluka o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Pragrande d.o.o. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 12 glasova za, 6 glasova protiv i 2 suzdržana glasa usvojilo točku 14.2. Dajem na glasanje točku 14.3. odluku o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Pula Promet d.o.o. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 12 glasova za, 6 glasova protiv i 2 suzdržana glasa usvojilo točku, donijelo točku 14.3, odnosno odluku o prijedlogu za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Pula Promet. Točka 14.4. odluku o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Castrum Pula 97 d.o.o. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 12 glasova za, 6 glasova protiv i 2 suzdržana glasa donijelo točku 14.4. Dajem na glasanje točku 14.5. odluka o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Tržnica d.o.o. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 12 glasova za, 7 glasova protiv i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 14.5. Dajem na glasanje točku 14.6. odluku o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Pula Parking d.o.o. Izvolite.
Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 12 glasova za, 7 glasova protiv i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 14.6. Sada glasamo o točci 14.7. Radi se o odluci o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Fratarski d.o. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 12 glasova za, 7 glasova protiv i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 14.8. Ne, 7, oprostite, 14.7. Prelazimo na točku 14.8. Odluka o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Montegiro d.o. Izvolite. Glasanje je dovršeno, odluka je usvojena sa 12 glasova za, 8 glasova protiv i konstatiram da je točka 14.8 usvojena. Dajem na glasanje točku 14.9, odluka o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Plinara d.o. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće sa 12 glasova za, 7 glasova protiv, jednim suzdržanim glasom donijelo točku 14.9. I posljednja u okviru ove točke dajem na glasanje točku 14.10, odluku o prijedlogu kandidata za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Pula Sport d.o. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 12 glasova za, 7 glasova protiv i jednim suzdržanim glasom donijelo točku 14.10. I ovo je posljednja točka današnjeg dnevnog reda. Donošenje rješenja o imenovanju vršiteljice dužnosti ravnateljice dječjeg vrtića Skola del Infancija Rintintin Pula Pola. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule. Molim gospođu Elviru Kridmanić-Marijanović da obrazloži prijedlog akta. Upravno vijeće dječjeg vrtića Skola del Infancija Rintintin Pula Pola na svojoj sjednici dana 25. listopada donio je odluku o prijedlogu odluke o imenovanju vršitelja dužnosti ravnatelja kojim predlaže da se za vršitelja dužnosti ravnateljice imenuje Tamara Brusić. Naime, u ožujku ove godine je proveden natječaj za odabir ravnatelja dječjeg vrtića Rintintin. Na natječaju je izabrana Tamara Brusić, međutim u rujnu ove godine došlo je do jedne anonimne prijave te je po nalogu prosvjetne inspekcije poništen natječaj. Razlog poništavanja natječaja je bio taj da sam natječaj objavljen u ožujku nije bio objavljen u Narodnim novinama. Dakle, objavljen je bio na Zavodu za zapošljavanje, na web stranicama grada, web stranicama dječjeg vrtića, međutim ne i u Narodnim novinama, tako da zbog proceduralne greške mora se ponoviti natječaj. Objavljen je novi natječaj 27. listopada i trajao je do 11. studenoga, tako da će evo upravno vijeće provesti novi postupak i odabrati novu ravnateljicu ili ravnatelja. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu u ime kluba vijećnika. Ima li interesa za pojedinačnom raspravom? Nema. Dakle, možemo odmah prijeći na glasanje o ovoj točci dnevnog reda. Dajem na glasanje točku 15,
rješenje o imenovanju vršiteljice dužnosti ravnateljice dječjeg vrtića Škola del Infancija Rintintin Pula Pola Tamara Brusić. Konstatiram, ne, izvolite. Sad konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da je vijeće sa 12 glasova za donijelo točku 15. I ovime je dnevni red ove sjednice Gradskog vijeća iscrpljen. Zaključujem 7. sjednicu Gradskog vijeća Dichiaro conclusa la settima sessione del Consiglio Municipale della Città di Pola. Zahvaljujem svima i pozdravljam do sljedeće sjednice. Da.